Tjedan kajkavske kulture ove će godine biti održan od 2. do 10. rujna. Očekujem da Krapina u ovom tjednu kajkavske kulture bude Zagorje u malom, da i svake naše općine, i svakog grada, i svakog našeg naselja ljudi dođu i posjete Krapinu, jer je ova manifestacija to zaslužila. Pozivam sve one koji spadaju u kajkavsko govorno područje isto tako da dođu, da nam se pridružuju. Ovo je jedna velika fešta kajkavštine, kajkavsko govornog područja, naše kulture i baštine, a naravno i sve one koji nisu, da dođu ovdje i da zajedno s nama slave ovaj veliki, veliki tjedan. Radi se o vrlo važnom kulturnom događaju u Hrvatskoj. Mislim da je program izuzetno kvalitetan, puno programa je pripremljeno za sve uzraste, od onih najmanjih pa do onih malo starijih, od onih zabavnih pa do umjetničkih programa, od izložba, recitala do koncerata, od znanstvenih skupova. Najavljen je 58. festival kajkavskih popevki. Prva večer, kak je Damir spomenul, bit će retrospektivna pod nazivom Popevke za navek. I u toj večeri ćemo se prisjetiti velikog broja tih lijepih pjesama, nekad jako popularnih, ali onih nekih koje su pomalo već zaboravljene, a mi se trudimo da ih ne zaboravimo. Znači, velik broj pjesama, kad kažem velik broj, bit će ih izvedeno pa skoro pa 40. Druga večer, Popevke za navek, takozvana večer, ne Popevke za navek, takozvana nove popevke, predstavit ćemo 23 nove popevke. Mali Kaj, 24 pjesme. To je jednostavno nekakva je možda i najbolja stvar na cijelom tom događanju. Uz kajkavske komponente događaj je obogaćen i dodatnim sadržajima. Izdvojit ću plac suvenira i etno kućicu, plac suvenira i delicija. Tu su i dani krapinskog sporta. Moram samo napomenuti da je prošle godine na svim tim događajima sudjelovalo preko 500-tinjak, uglavnom djevojčica, dječaka. Svake godine nas je sve više i ove godine jedna udruga više, znači 11 udruga ukupno će biti. Najavljene su i kazališne predstave. 9. godinu za redom Kulturna udruga Glumački festival u Krapini, pored svoje najvažnije stvari za grad Krapinu, a to je naravno naš Glumački festival koji već tradicionalno 16 godina ide o Uskrsu svake godine, daje jednu predstavu u sklopu tjedna kajkavske kulture. S tim da ove godine možemo sa posebnim veseljem najaviti čak dva gostovanja. 2. rujna će od 20 sati i 30 minuta u festivalskoj dvorani u Krapini, dakle, gostovati predstava Ništa bez reklame, kazališta Luda kuća iz Zagreba. Možemo dati ponovno predstavu Kaja ljubav, koja je nastala o Valentinovu ove godine u koprodukciji Zagrebačkog gradskog kazališta Komedija i upravo Kulturne udruge Glumački festival u Krapini. Zahvalnost je izražena svima koji su dali doprinos u pripremi ovog događaja. Da, i u svoje osobno ime, naravno i u ime Hrvatskog sabora, prije svega iskreno zahvalim svim prethodnicima koji su ujedno i organizatori i daju svoj osobni doprinos i čestitam svima skupa na čelu sa gradonačelnikom gospodinom Županom, direktorom turističke zajednice Sašom Adamom, naravno, koji je uvijek prisutan ovdje u svakoj manifestaciji kroz cijelu godinu u Krapini, društvo za kakavsko kulturno stvaralaštvo na čelu sa gospodinom Vinovinom, našim umjetničkim ravnateljem, maestrom Leopoldom, evo došao je moj dragi prijatelj i kolega, naš glazbeni producent Toni Eterović, i njemu čestitam i zahvaljujem svim ljudima koji su na bilo kojoj razini doprinijeli veličini i snazi ovogodišnjeg tjedna kajkavske kulture. Ispričavam se, zaboravio sam naše gospodarske i obrtničke komore, naše poduzetnike i sve one koji su se udružili i ove godine oko Zagorskog gospodarskog zbora. Tjedan kajkavske kulture veliča umjetničko stvaralaštvo kajkavskog govornoga područja, te je iznimne važnosti za grad Krapinu, Krapinsko-zagorsku županiju i čitavu kajkavsku sredinu. Tak lijepe plave gore, talke na svetu ni, velike i plave kak morje, nad gradom kaj šumi. Na sleme, vonga već sama beži,
Pogledž me, poglej me, poglej me, Zagorje naše leži, te šume drag zelene, drage su gore znak. Ptiče i šume i seme, zoveju nas na zrak, pam, pam. Na Sleme, na Sleme, na Sleme, noga već sama beži.